S ciljem povećanja kvaliteta nastave iz budžeta grada biće izdvojeno 50.000 maraka za opremanje dvije učionice i fiskulturne sale u područnoj osnovnoj školi Jovan Dučić u Patkovači. Ovo je najavio gradonačelnik Bijeljine prilikom posjete ovoj školi. U područnu osnovnu školu Patkovači, koju pohađa 530 učenika, u proteklih nekoliko godina uloženo je oko 2 miliona maraka, od toga najvećim dijelom iz donacije Srbije. Direktor ove škole rekao je prilikom posete gradonačelnika da je njihov cilj obezbijediti što bolje uslove za učenike. Gradonačelnik je došao da obiđe fiskulturnu salu, nadam se da je zadovoljan radovima. U suštini mi nju još nismo počeli koristiti, nedostaje oprema za salu, ali nadam se da ćemo uspjeti i taj problem riješiti do početka naredne školske godine, jer evo već smo na kraju školske godine. Gradska uprava Bijeljine nastavit će da podržava sve projekte ove i drugih škola, kako bi došlo do unapređenja sistema obrazovanja, rekao je gradonačelnik. Gradska uprava u planu javnih nabavki je uvrstila, odnosno izdvaja 50.000 konvertibilnih maraka za opremanje fiskulturne sale i dvije učionice kako bismo na taj način podigli nivo kvaliteta nastave i mališanima koji su naša sadašnjost i budućnost omogućili bolje uslove i odrastanja i obrazovanja. Nama su najveće nagrade uspjesi na takmičenjima koje nižu đaci, njihovi osmjesi, rekao gradonačelnik Petrović i dodao da je njegovo opredjeljenje da mladi ostaju u Bijeljini kako bi gradili bolju budućnost.